Nakon što smo popunili parnicu, smjesom koju smo napravili, ostavit ćemo da se osuši smjesa, tačnije 24 sata ćemo ostaviti da se smjesa strdne. I ovo što je višak, šmiglanjem, tačnije brušenjem, ćemo ukinuti kompletan višak dok ne dođe ravnanje sa linijom koja je napravljena od ključa do ravnjanja sa lakom. Nakon 24 sata boja se sušila, sad ide šmiglanje. Krenut ćemo s papirima od 1000, 2, 3 je završna, bude nam trebao dijamant. Krećemo sad sa radom.